Zvopot pa trio. Pa smo ih krotili, tako da nemamo niti jednoga komoda.
E, dobro ga. Okej, onda znamo. Trio. A, plesačice se.
Zato vas molim da minutom šutnje odamo počast svim poginulim i umrlim braniteljima te civilnim žrtvama Domovinskog rata. Neka im je vječna hvala i slava. Evo, ja vas sve lijepo pozdravljam ispred udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata općine Goričan. Te vam samo mogu napomenuti, pošto svi znamo iz svake godine to, da je u ovoj akciji operacija Bljesak, a na kraju je ispala akcija zato što je u roku manje od 32 sata oslobođeno 500 četvornih kilometara naše države zapadne Slavonije, gdje smo se spojili sa Jasenovac, Okučani i autocestom. Tako da je u toj akciji poginulo 59 naših branitelja i 165 branitelja je bilo ranjeno. Sa našom akcijom, gdje je bila vrhunski odrađena, i to je bila predvodnica naše akcije, najveće akcije Oluje. Kad su to napravili naši momci, onda su za odmazdu Srbi i jugočetnička vojska napali Zagreb i znate da je tamo poginulo 17 ljudi i 168 ranjeni jer su bacili kazetne bombe. Tako da možemo i zahvaliti braniteljima, pogotovo koji su taj Bljesak pokrenuli i sudjelovali u Bljesku, da su konačno prvi korak napravili do oslobođenja naše države. Tako da sada, nakon kratkog mog govora, mogu dati riječ gospodinu načelniku Emanuelu Sinkoviću. Hvala lijepa, dragi mještani, dragi branitelji, vijećnici, predsjednice vijeća, dragi puhački orkestre, evo sve vas lijepo pozdravljam i dopustite mi da vam prvo čestitam u ime općine Goričan praznik rada i da vam čestitam 31. obljetnicu vojno-redarstvene operacije Bljesak. Danas smo se ovdje okupili da zajedno odamo počast svim poginulima, svim žrtvama Domovinskog rata i svim onima koji su dali život za našu domovinu. Evo, danas u toku tih svih ratova, sjetimo se, rat u Ukrajini već traje gotovo 4 godine i kada to znamo da je ova operacija Bljesak trajala svega dan i pol, u kojim je oslobođeno 500 km2, onda nam to daje jednu težinu i da u biti svi znamo koliko znači mir i koliko nam znači sloboda. Evo moje iskrene zahvala i svim braniteljima i svima onima koji su dali život za našu domovinu, a na nama mlađima je da to istinu prenesemo na druge i da zajedno stvaramo i ljepši Goričan i ljepšu našu domovinu. Neka im je večna hvala i slava i neka nam dragi Bog čuva našu domovinu. Evo, hvala, a sada bi zamolio Vesnu da nam se kratko obrati sa molitvom. Evo, dragi sumještani, obljetnice su uvijek prilika da se prisjetimo svih žrtava, znači hrabrih ljudi, naših branitelja koji su svoje živote položili na oltar domovine, žrtvovali se i time nam darovali slobodu. Uvijek im moramo biti zahvalni, ne smijemo na njih zaboraviti i zamolimo jednim Oče našem, zahvalimo im i zamolimo dragog Boga da ih obdari vječnim životom. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Mir i pokoj vječni daruj im, Gospodine, i svjetlost vječna svjetlila im, počivali u miru Božjem. Amen.
U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mene iznenadilo.